Pravkar, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat sem v Medžugorju, torej drugem oziroma enem od največjih romarskih svetišč v Medžugorju v Bosni in Hercegovini in gostim tukajšnjega duhovnika fra Marinko Šakota. Želim vam dober in lep sprejem oddaje in vas morda v priliki tudi povabim, kajti ljubezen je tista, ki nam pravzaprav ne damo nič, ampak nam daje ljubezen je sad, zrela za vsak letni čas in vsakomur dosegljiv. Za tole mislijo bi začel tole oddajo Pot poti v Medžugorju. Kako je lijepo nebo iznad Međugorja, kako je lijepo kad mjesec jahi zvijezda blista, kako je lijepo kad osjetim te ja, kako je lijepo kad doživim te ja. U noći znam da k meni ćeš doći, kraljice mira. Uzimaš mi ruku i puštam da me vodiš, pokazuješ mi svijet i kažeš da ga voliš, da tvoje srce kuca za svakoga od nas, da u tvom sinu je spas, kraljice mira. Ljubav i mir poteći će ja čitav svijet, obraćenje bit će lako svima koji ga traže. Samo poslušajte što vam to govorim, govorim vam iz ljubavi jer vas volim. Kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira, kraljica mira. Predstavite. Ja sam fra Marinko Šakota, rođen sam tu u blizini Međugorja, 1968. godine. Osnovnu školu pohađao sam tu u blizini, u Čitluku, gdje sam rođen. Za svećenički franjevački poziv odlučio sam se upravo zbog Međugorja. Znači, Međugorje je Gospa i kriva. Naime, kad se Gospa kazala 24. lipnja 1981. godine, onda sam imao 13 godina i saznali smo odmah drugi, treći dan za to. I kao djeca, naravno, kao i svi ostali, ali evo, iz radoznalosti, krenuli smo pješice, 5 km ima do Međugorja i onda smo došli do brda. I tako smo se susreli i s vidiocima i s ljudima, svi smo bili iznenađeni. Evo, to je taj početak neki, tu sam ja rođen, tu sam živio
i Međugorje znači izvor mog zvanja i tada, a i danas. Naši gledatelji župu Čitlog poznaju, bio sam i tamo gost. Rodili ste se u Čitlogu, kako ste kazali, kako vidite Čitlog danas i kako je bilo nekad? Nekad je to bila mala varoš, a sada je to jedno središte općinskog jednog područja koji se zove Brotnjo. Promijenilo se dosta, kao i u drugim gradovima, ljudi dolaze iz okolnih sela tu, radi toga što tu mogu naći posao i to je dakle središte. I tako, ja sam otišao iz Čitluka već davno, dakle, nakon prvog srednje i od tada ja ne živim u Čitluku, dakle, samo prolazim, povremeno shvatim kod roditelja i tako. Studirali ste u Istočkom svetištu, pa kako to da ste, kazali ste da ste postali Franjevac kod Isovca, kako vi vidite sada Međugorje, plodove Međugorja? Ovaj broj hodočasnika gdje ljudi dolaze, nema ni jednog redara, sve ide tako lagano, uređeno, baš kao nigdje drugdje ako primjeramo utakmicu ili bilo kakav športni događaj, ima puno policajaca i redara, a ovdje ide sve samo da gledaš. Da, dobro ste to primijetili, ovdje nema ni redara ni policije, trebalo bi biti više da ureduju, da organiziraju, međutim i općinske vlasti isto tako, sve je to slabo, ali očigledno dakle, da je netko drugi na djelu. To je baš taj kriterij koji je uzeo biskup Žanić na početku, mostarski biskup Žanić, koji je rekao, citirao Gamalijela iz Novog Zavjeta, ako je od Boga, ne može propasti. Ako je ljudi, propast će. Evo, to je očigledno. Međugorje je očigledno, dakle, Božje djelo, Gospa je među nama, ona to vodi, ona to organizira. Jer inače, da je do nas ljudi, propalo bi. Davno. Jer to je toliko nesavršeno, mi smo ljudi toliko nesavršeni i mi frati prvi, jel? Da ne može to opstati, jednostavno ne može. Kad uzmemo i vidioce, isto tako, njih je 6, jel? Ja kad ovako razmišljam malo, koga bi ja uzeo, kad bi nešto ja htio organizirati, tako nešto slično, na primjer, da mi dođe ideja, idem ja sada reći ljudima da mi se Gospod kasuje, onda bih izabrao, možda ne bih nikoga, prvo to, ako bih izabrao nekoga, onda bih izabrao jednu osobu i to s dubokim povjerenjem, a ne bih nikad 6. I ne bih nikad, kao tada, malog Jakova, dijete od 10 godina. Ne bih, jer dijete, izdaće i tako dalje. Međutim, oni dan danas tvrde, vidio se tvrde, nama se ukazuje Gospa. I nitko nije mogao Međugorje uništiti. Ni komunizam u to vrijeme, koji je bio jak, vrlo jak, vladao, nitko. I crkva je rezervirana, i protiv bila je rezervirana i tako dalje, službena crkva. Međutim, nitko. Ljudi su vjerovali na početku posebno, prvih 10 godina, dok nije materijalno uvuklo se, i tako, ljudi su silno vjerovali i nitko ih nije mogao zaustaviti. Ni onda kad je Fra Jozo zatvoren, dakle onda kad je Fra Jozo Zovko zatvoren, župnik, nitko nije mogao nalaziti. Narod je mirno čekao na barikadama, policija je poslala barikade, ali narod je prošao mimo policije i došao do crkve i tada je bila, dakle, misa, Božje djelo. Da. Ali kad pogledamo ove svete mise koje se slave u Međugorju, to je nešto posebno, pač ne samo po svome osobnom iskustvu, nego i po našim gledateljima koji su mi o tome pričali nešto iskustvene svete mise. Da, meni je objašnjenje najbolje dao fra Slavko Barbarić, vjerujem da ga vaši gledatelji poznaju, koji je rekao, protumačio sve ovo što se događa ovdje
dakle, zanimljivost svega i mise i molitve, zašto ljudi ovdje radije mole, zašto drugčije slave svetu misu, zašto se odluče na post, na ispovjed, zašto se odluče. Protumačuje Gospinom nazočnošću. Gospa je tu i ona svojom nazočnošću topi led u srcima ljudi, ih motivira. Ja sam to osobno doživio toliko puta dok sam ispovjedao. Čovjek dolazi koji kaže, ja se nisam htio ispovjediti. Ja se nisam htio ispovjediti. I jednostavno slomilo se nešto. Po 30, 40, 50 godina ljudi se nisu ispovjedali. Od krizme, od vjenčanja, više nikada nakon toga. I jednostavno tu ih nešto pogodi u Međugorju. Kako se vi sjećate Fraslavka Barbovića sada po ovom jednom periodu? Meni se čini da, baš po osobnom iskustvu, on je se darao učitao. Baš preko sve snage koje čovjek baš ima i postoji. Nevjerovatno. Da, to je mene osobno fasciniralo kad sam to iskusio, da jedan čovjek potpuno, znate, potpuno, ja osjetim to po sebi, jer ja nisam potpuno. Ja to priznam, mogao bih još, ali jednostavno, tako, evo, linijom manjeg otpora nekada čovjek se ne žrtvuje toliko koliko bi mogao i trebao, to priznam, ali kod njega je to bilo zbilja 100%, ako ne i više. Potpuno davanje, darivanje Bogu i Gospi na raspolaganje maksimalno. To može čovjek koji je iskusio, koji ima iskustvo Boga, koji je doživio nešto duboko i on zna za koga se žrtvuje. On zna kome se daje. On zna zašto to čini. Jer zna. Fraslavko je sigurno imao duboka iskustva Boga i Gospe. Ja sam čuo, on mi to nije propovedao jer nisam znao za to, pa ga nisam da ni pitao, ali od jedne njegove suradnice, jedan frata s kojim je bio vrlo blizak, dakle čuo sam da imao jedno duboko mistično iskustvo Boga i tako dalje, i sigurno i Gospe, jer tako se davat može čovjek samo s takvim iskustvom. Fraslavko je u mom životu vrlo važan jer mi je pomogao kad sam se nalazio u jednom kriznom razdoblju, prije đakonskog ređenja, kad sam se trebao odlučiti, konačnu odluku donijeti, i tada je on meni pomogao. Zanimljivo, pomogao mi je time što me slušao, time što me primio, zagrlio, kao milosrdni otac. Ništa mi nije govorio, ni hajde, ni nemoj. Tako. I ja sam njega od tada slijedio, pratio, primijetio sam da je poseban i nisam propuštao priliku da ne bude. Kad god sam mogao, bio sam s njim. I Bogu sam zahvalan za to iskustvo. To je pravi učenik Gospe. Hvala Bogu. Tko je bio Sveti Franjo? Možda ukratko. Sveti Franjo je bio, dakle, isto tako osoba koja je iskusila Boga. Dakle, osoba koja je iskusila Boga i koja, evo, kao što sam rekao za Fraslavka, doživjela nešto. I osoba koja je onda potpuno se predala do nevjerojatnih dubina, do nevjerojatnih spoznaja. Za mene je osobno važno to oduševljenje. Sveti Franjo je oduševljen Bogom. Oduševljen Bogom. Zato ga nisu ni njegovi suvremenici, ni braća nisu ga mogli razumjeti. To njegovo oduševljenje, silno, ta ljubav silna prema Bogu i prema svim stvorenjima. Ta nevjerojatna ljubav. To može samo čovjek s dubokim iskustvom Boga. Još jedna vrlo važna stvar za mene kod Svetog Franje je sloboda. Dakle, on se ne odlučuje za siromaštvo, zbog siromaštva ili za neke druge stvari, nego on se odlučuje za slobodu. On je doživio Boga
i on je slobodan od svega. Zato mu ne treba ništa. On nije protiv materijalnih stvari. On je hvalospjev stvorenjima napisao, ispjevao. Dakle, on hvali Boga u svim njegovim stvorenjima. Znači, sve je lijepo, sve je dobro, kao što i na prvim stranicama Biblije stoji. Sve je dobro. Ali njemu ne treba ništa. On je slobodan. I to stoji u pozadini i siromaštva, i poslušnosti, i čistoće. Kako vidite franjevačku mladež danas? Da li se duhovni poziv su u porastu? Kako današnja mladina gleda na redovnički život? Možda su to stvari koje treba da kažemo zašto emisiju po ti gledaju ovi ljudi, gledatelji koji nisu upoznali Božju ljubav, i bih vas molio za par riječi. Mladi su uvijek mladi sa svojim potrebama, svojim htjenjem, sa svojim poteškoćama. I svaki čovjek, dakle, mladi čovjek traži sebe. Tko je on? Traži sebe, želi se pronaći, želi saznati tko je on. I isto tako u tom traženju traži izvor svega, traži na koncu Boga. Danas imaju mladi puno više poteškoća nego prije, jer su okolnosti drugčije. Oni puno više informacija danas imaju, puno više negativnih informacija. Tako da im je teško razabrati onda što je dobro, a što nije. Oni su jednostavno bombardirani informacijama. Bilo preko slike, bilo preko riječi, na razne načine, bilo preko zvuka. Mladima je danas uistinu nezgodno. Ne zavidim i nimalo. Naprotiv, kako im pomoći? Zbilja je to nezgodno nekada. Jer svaki mladi čovjek je isti. I prije 2000 godina, i prije 100, i prije 30, kad sam ja bio, i sada. Ali su okolnosti drugčije, puno im je teže, puno je više droge, puno je više nemorala, puno je više svašta. Ja? I tu se čovjek lako gubi. Lako gubi što je dobro, a što je zlo, što je ispravno, a što nije. Teško je razabrati dok se ne stekne iskustvo, dok se ne upozna Boga. Što se tiče poziva svećeničkog redovničkog, kod nas ovdje u Hercegovini, znači ima, Bogu hvala, još uvijek, Međugorje je sigurno tu najvažniji izvor, gdje mladi ljudi susretnu, dožive nešto posebno i potakne ih da se odazovu na taj poziv, služiti Bogu i ljudima. Danas moramo imati na umu, znači da nema toliko djece u obiteljima, ne rađa se, znači ne može se roditi ni za svećeničko zvanje. Ja? Ako nemaju u obiteljima djece. I tako, sekularizacija je jaka, evo, Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini ne toliko, iako dopiru mediji naravno dole, tako da je to sve povezano, vjerujem i u Sloveniji. Tako da mladima je sigurno nezgodno dobiti informaciju o Bogu, pravu informaciju. I ako je dobiju, uvijek je pomiješana pomalo s nečim negativnim i tako. Vjerovatno je obitelj tista koja zajedno moli, ide na sveto miso, i je to jedna mala škola ljubavi, odakle može čovjek da ide u pravo smjeru. Obitelj je temelj. Obitelj je temelj svega, znači sve ovisi o obitelji. Moj svećenički redovnički poziv ovisi o obitelji. Znači tu se, ako se i nije rodila ideja, rodila se u Međugorju, ali tu je ona počela živjeti u obitelji. Ona je pomogla kao u gnijezdu, jel? Da se to rodi i da zaživi ta ideja i tako. Dakle, roditelji nisu se protivili to moje odluci, nego također bilo im je drago što sam se odlučio. Zato u obitelji se molilo, moje obitelji se molilo svako jutro, svaku večer.
napušta se posao i ide se na misu u Međugorje, iako je 5 km udaljeno. Ide se na misu skoro svaku večer. I to sam ja doživio i zato sam ja mogao puno lakše odazvati se na ovaj poziv. Danas je obitelj uzdrmana, kao što je danas čovjek uzdrman, rekao sam za mlade, bombardirani smo informacijama, stalno, previše. Buka je, velika je buka danas u svemu. I čovjek, to nije za čovjeka. To nije normalno za čovjeka. To nije za čovjeka. Čovjek je biće koje je stvoreno da uskladi i tijelo i duh. Ja? I ne može živjeti on stalno. Može, ali onda pati, onda trpi. Gospod, vidimo, dolazi nam ovdje upravo u tom vremenu. To je zanimljivo i ostaje toliko dugo. I nije, kad je pao komunizam, nije prestala dolaziti. Znači, nije joj cilj bio samo pad komunizma. Nije došla da nas pripremi da se odupremo ratu, odnosno da se pripremi da se možemo protiviti ratu, ako je to htjela, pozivala na to da molimo, da postimo, jer postom se i ratovi mogu zaustaviti, ali nismo shvatili. Ni to nije htjela, dakle nije zbog toga samo došla, nije prestala dolaziti nakon rata, tako došao je mir, a ona nije prestala dolaziti, ostala je još. Znači, nije ostvaren njezin plan. Nije ostalo ono što ona hoće, a to je mir, kraljica mira. A to je Božja volja, da bude mir u nama i među nama. A zato su potrebni neki drugi uvjeti, osim prestanka rata. Kako vidite kao svećenik Mladi fest koji je vrlo posjetan od mladeži od čitavog svijeta? To je znak, Mladi fest je jednostavno jedan znak, pokazatelj što mladi i što čovjek traži. Čovjek u dubini svoje duše traži mir. I onaj koji ide u nemir, on traži mir. I onaj koji uzima drogu, i on traži mir. Svatko traži mir, samo ne vode svi putovi do mira. Neki putovi vode do nemira, do razaranja. To su ti pogubni putovi. Gospod nam nudi put do mira. Mir je cilj, to je Božja volja. A putovi su molitva, post, sveta misa, nadahnjivati se Isusom, znači u molitvi, u Euharistiji, ispovjed, sakrament pomirenja, sakrament obraćenja, primanja Božje milosrdne ljubavi gdje čujem oprošteno mi je. Oprošteno, mogu na novo započeti i tako dalje. To u Međugorju sve živi. Dakle, Međugorje ne donosi ništa novo. Gospod ne donosi ništa novo. Neki novi nauk. Samo, i to uzima vrlo jednostavne molitve. 7 oče naša, Zdravlje, Slavocu, vjerovanje, svetu misu, sve što znamo, post, ispovjed, ništa novo, krunica, ali poziva da na novi način molimo. Molite srcem. Ne samo nabrajati, ne samo izmoliti nešto, nego srcem, s ljubavlju, rado. Da on kaže, molite, da vam molitva postane radost. I onda je to molitva srcem, radost. To mladi dožive tu. Zato privlači Mladi fest. Mladi traže Boga, mladi traže mir. Jer ovaj svijet, koliko god nudi im zanimljivosti, na koncu mladi dožive da su prazni. Naravno, to je samo malo golica, malo ih, nadraže neke stvari, ali u dubini duše oni su prazni. Koliko ljudi dolazi na Mladi fest, zato što sam prošle godine i bio ovdje i oni su stali po najvećoj vrućini, se molili, to je nešto što čovjeka obosapne.
Da, prošle godine ja nisam bio na župi ovdje, nego sam, ali tu sam bio u blizini, tako da sam, ja na svakom festivalu sudjelovao, osim kad sam studirao, znači kad sam studirao u Njemačkoj, Austriji i kad sam bio na službi u Njemačkoj, tada nisam sudjelovao na festivalu. Inače sam uvijek uzimam festival mladi kao svoje duhovne vježbe, gdje me ponovno gdje se ponovno osvježim. Kako sam čuo, bilo je oko 40-50 tisuća mladi, tako nešto, iz 70-ak zemalja svijeta. Zbilja crkva, svih naroda, to je crkva, svi možemo biti zajedno, nitko nikome ne smeta, različitih jezika, različitih boja, različitih nacionalnosti, dobi, svi smo zajedno. Svatko se svakomu raduje, vrućina je, kao što ste rekli, ali ništa to ne smeta, svak je radostan. Svak je radostan. Zato što, evo, iskusi tu duhovnu dimenziju, koja je važna. Ovaj svijet nam nudi materijalnu dimenziju, nudi nam materijalne ugođaje, a to nije dovoljno. To jednostavno nije dovoljno. Ovdje je sve povezano. Mladi mole, mladi su na vrućini, mladi plešu, pjevaju, slave tako pobožno, slave svetu misu, na klanjanju u tišini. Nešto uistinu prekrasno. To je Fraslavko u duhu Božjem, duhu Gospodinu lijepo oblikovao. I mi to nastavljamo, dakle, u tome ići duhu, dakle, gdje cijelo biće, znači, slavi Boga. I duh i tijelo. Dakle, tu pokret tijelom, molitva i dušom i tijelom. Ja bih gledatelji naponio da koji ne može da dolazi na Mladi fest u Međugorje, da može i Mladi fest da slušaju preko radija Mir Međugorje i u kabelskom sustavu u Sloveniji, po čitavi Sloveniji. Kakav je, više godina ste bili župnik u Gradničama, kako ste se osjećali tamo, kako ljudi vide, vjernici vide Međugorje, što im znači Međugorje? Dakle, mi smo ovdje s ovog područja oduševljeni bili prvih 10-ak godina, baš smo živjeli. Kasnije je došao rat, koji je dosta toga uzdrmao, pa tako i po pitanju Međugorja, ja tako mislim, ljudi se naviknu. To je jedan problem. I ovi koji su u Međugorju isto tako, naviknu se i zaborave neke stvari. Okrenu se materijalnim stvarima, a zanemare duhovno, zanemare molitvu. I onda uzdrma se. To je znači važno znati. Za sve vrijedi, moramo se buditi. Gospod nas stalno za to budi. Zato je dugo ostala. Jer nam kaže, vidite, na početku ste bili oduševljeni, živjeli ste to, imate iskustvo toga, imate iskustvo rata, svašta nešto, imate iskustvo mira. Imate sada iskustvo s materijalnim, trka, borba. Sve ste prošli. Izvlačite zaključke. Ja sam s vama u svom tomu i ne napuštam vas i učim vas. E sad, tko nauči, tko shvati. Mnogi su postali slijepi, ne zato što se bave materijalno, pa normalno je, ljudi moraju negdje spavati ovdje, moraju nešto jesti, to je sve u redu što oni primaju hodočasnike, Bogu hvala, i da imaju tu nešto da mogu od toga živjeti, odlično. Ali problem je jedini, inače naš problem, nas ljudi, je što zanemarimo molitvu i duhovni život. Nešto mi radimo i bavimo se materijalnim stvarima, novcem, nije to je normalno, to je okej. Nego je problem naš što mi zanemarimo duhovno, jer smo se previše dali u materijalno.
Evo, to je problem. Tako je i Granića i tako dalje. Ljudi se naviknu i onda jednostavno ne vide, ne shvaćaju da je to tu. Ima ih naravno koji se stalno bude, ali ima ih koji se uspavaju. Vjerojatno se veliko gledatelja pita zašto se Gošpa ovdje ukaziva baš skoro 30 godina. Da, to je sigurno jedno legitimno pitanje, opravdano pitanje. Sve nas to zanima, sve nas to čudi. A rekao sam, već sam spomenuo neke razlike. Zašto ovdje? Pa mislim da moglo je u Sloveniji, moglo je i u Kini. Međutim, Gospa je izabrala upravo Međugorje, možda zbog toga što je znala da će ljudi ovdje prihvatiti njezin dolazak. Ljudi su uistinu prihvatili njezin dolazak i srcem i dušom. Bili su spremni u zatvor ići. Ništa ih nije moglo zaustaviti. Molili, postili, radili, dolazili na svetu misu. Kasnije, kao što sam rekao, to već pomalo popuštalo, rat je uzimao puno toga i tako dalje, materializam, ali još uvijek, Bogu hvala, ljudi žive Gospine poruke. Zašto ovdje? Tu je rat bio, moramo imati, tu je raskrižje, znači kultura, istok i zapad. Baš tu Gospa dolazi, ja? Dolazi tamo gdje je nemir, gdje je problem. Ja? To su različiti narodi, različite vjere. Gospa želi pomiriti, donosi mir. I kaže, vi mi pomozite da se mir širi. A mi često to nismo shvaćali. Tako da, možda smo i mogli rat zaustaviti. Možda. Da smo mi ozbiljno shvatili Gospine poruke, svi mi, i crkva, i svi mi, i angažirali se, molili i postili. I iz te molitve, iz tog posta, da je uslijedio angažman, da smo izlazili na ulice, da smo se trudili na miran način zauzimati se za mir, apelirati, ići u svijet i tako dalje. Tko zna, možda, ne znam. Bogu je sve moguće. Evo, dakle, zašto 30 godina se ukazuje, rekao sam, mislim da je to pedagoška dimenzija. Gospa nas prati u tim etapama, jer tu je komunizam, tu je svašta nešto bilo, tu je rat bio, tu je i materializam, sekularizacija. Gospa u svemu je s nama i uči nas. I poziva stalno, na početku na molitvu, na sredini, uvijek i sada na molitvu. Znači, živite u molitvi. Drugujte, prijateljujte u molitvi s Isusom. I živite iz odnosa s Isusom. Dolazite k Isusu i vraćajte se svojim domovima, nadahnuti njime, njegovim mislima, kako biste mogli onda u svakidašnjici, ali drugčije se ponašati. To je škola Gospine ljubavi. Kako vidite plodove Međugorja kao svećenik i da ljudi ne traže po vanjskim događajima, nego što Gospa želi u srcu da nas nauči molitva sa srcem? Da, to je, Gospa polazi od jednostavnog polazi i želi nam pomoći, kao što je rekla, došla sam vas ovdje naučiti moliti. Želim vas naučiti moliti. Želim vas naučiti ljubiti. To je ta škola. Kao što sam rekao, ona nam ne donosi nove molitvene načine,
da molimo na neke nove molitve, nego jednostavno te molitve koje znamo, a da ih molimo na drugčiji način, da ih molimo srcem, znači s ljubavlju, da se rado odlučim na molitvu, kao što se odlučim rado za ručak, za jelo. To mi je samo razumljivo. Pa nekada i kad sam možda i bolestan, nešto mi se ne jede, znam da trebam jesti. Ja jedem. I majka nekada prisiljava dijete, moraš jesti. A kad bi neko prisiljavao dijete da moli, rekli bismo, pazi, ne smiješ ti nekoga prisiljavati, jel? Ne treba prisiljavati na molitvu, ni slučajno, samo želim malo usporedbe radi reći, nego kad ja rado idem na svetu misu, iz potrebe za Bogom, ne samo zbog zdravlja, zbog nečega, da dobijem nešto od Boga, kao što je Fra Slavko rekao, molitva nam može biti i bezbožna, bez Boga proći, kad tražimo samo nešto od Boga, a Bog nas ne zanima, to nije dobro. Znači, molitva srcem započinje u želji, u odluci biti s Isusom. Želim biti s Isusom, želim sada dati njemu svoje vrijeme. Tu započinje molitva srcem. Sada bih vas zamolio da kao svećenik nešto kažete o sveti misli. Možda kako bi se morali vjernici ponašati oziroma pripremiti na svetu misu? Gospod nas uči ovdje u Međugorju da je važna priprema i da je za svetu misu i da je važno ostati nakon svete mise još. Ovdje je sve praktično, znači Gospod dala praktične vježbe. Prije svete mise potrebna je priprema kroz molitvu krunice. Molite radosna i žalostna tajstva, to mi molimo, i molitvu Duhu Svetom, da Duh Sveti otvori srca. To mi sve činimo, znači prije svete mise. Gdje se čovjek malo se smiri. Znači ne trči više, ne dolazi na svetu misu zadihan u trku, jer će mu proći sveta misa, mimo njega će proći. I onda se ništa neće dogoditi. Moramo imati na umu da je moguće da se ništa ne dogodi u svetoj misi. Jer Bog ne djeluje na silu. Moguće je da budemo slijepi i na svetoj misi, i mi svećenici i vjernici. Svatko. Zašto je moguće? Zato što su pored Isusa sjedili i Juda i Petar i tako dalje i bili su slijepi. Pored Isusa. Tako i mi pored Isusa možemo biti, a biti slijepi. A da ne govorim tamo o farizejima, drugim i tako dalje. Dakle, mi možemo bacati ondje najbolje pšenično zrno ispred oltara, ali neće niknuti. Zašto? Zato što je onda beton. Tako može biti i naše srce. Možemo sjediti ispred oltara da se ništa ne dogodi. Zato Gospod stalno govori, srce mijenjajte. Važno je srce promijeniti. Ne ovisi sve o riječi, o slušanju riječi. Znači, Bog govori svoje riječi, ali ja je slušam. Ali prođe li ona, dođe li ona od pameti, od glave, od razuma, dođe li ona u srce, unutrinu moga bića? To je pitanje. To je potrebno. Isus kaže Zakir, siđi sa smokve. Udalje, on je blizu Isusu, ali dovoljno na distanci. Tu je negdje, ali Zakir, siđi, želim biti u tvojoj kući. Ja želim biti u tvome srcu. Dođi. To je ono što ja želim. Dakle, da ta riječ dođe do moje nutrine, do moga bića i da me dodirne i da me počne mijenjati. To je važno da se dogodi u svetoj misi. Zato je važno, dakle, da se smirimo. I u jednostavnoj molitvi krunice gdje ponavljamo u jednom ritmu, o ritmu ljubavi, gdje smo s Isusom, promatramo ga u radosti i s Marijom i u žalosti, u poteškoćama, to je sastavni dio života. Gledamo ga i reflektiramo na sebe, na svoj život. I tako se pripremamo za Euharistiju, za Gozbu ljubavi. I nakon svete mise, dakle, ostanite još malo, nemoj istrčati odmah iz 7 očenaša se moli.
kasnije molimo još slavno tajstvo krunice, molitva za ozdravljenje duše i tijela. Dakle, sve je to ovdje baš postavljeno kao u školi, pravoj, konkretne vježbe. Ima i teorija, ali imaju i praktične vježbe. Priprema, znači za svetu misu, nam je ovdje ponuđena kao jedna mustra, ali može postojati možda na neki drugi način. U svakom slučaju važno se pripremiti za svetu misu. Važan je element za pripremu za svetu misu je post. To je isto vrlo važno. Znači, postom se pripremati. Znamo, kad je pun stomak, onda se, kaže se, onda student ne studira dobro. No? Tako isto i ovdje, jel? Važan je post koji budi glad u meni, glad za Bogom. Što bi na kraju emisije Potput tih kazali našim gledateljima, možda koja preporuka? Pa evo, rekao bih da se odazovemo, da s ozbiljnošću shvatimo Gospine riječi, da nam postane jasno da je ona među nama. Da je to milost koju mi imamo. Ko to ima? Naši roditelji možda nisu imali, koji su prije umrli, ili pradjedovi, prabake. I kasnije generacije, kad prestanu kazane, neće to imati. Mi to imamo, tu milost imamo. Gospod nam govori, nebo nam se otvara, to je izuzetno nešto. Međutim, to se može i propustiti, ja? Može pored nas proći. To je šansa. Šansa napajati se ovdje na tom izvoru. I još nešto važno, što Gospod govori, budite svjedoci. Znači, molim vas, pomozite mi. Shvatiti i otkriti svoje zvanje, otkriti smisao svog kršćanskog poziva, taj ne samo živjeti za sebe. Isus kaže, vi ste svjetlo, vi ste sol, pa daj, pomozi drugomu da kao što sam ja tebi pomogao, pomozi i ti drugome. Da, evo, i u Sloveniji, znači, ljudi se nadahnjuju, hrane u molitvi, u svetoj misiji i tako dalje, i da kažu, idem ja nekome drugom pomoći. Idem jednu molitvenu skupinu organizirati, gdje ćemo se zajedno moliti. Idemo otići posjetiti nekoga kome je potrebna pomoć, bolesnika ili ne znam nija, bolesnika ne samo na tijelu, nego čovjeka koji ima, kojemu nedostaje ljubavi, kojemu nedostaje mira, radosti i tako dalje. Idemo ja pomoći. Evo, na kraju krajeva, dakle, Gospod nam je tu 30 godina, govori nam, poslušajmo malo o čemu se tu radi. Ja. Ja bih se vama iz srca zahvalio za ovaj razgovor za gledatelje emisije Potput tih. Vjerujem da ćemo biti duhovno povezani preko krunice Svete mise, preko Radija Mir Međugorje i vam želim na vašem duhovnom putu obilje Božjeg blagoslovi. Hvala lijepo. Hvala vama. Vaš gledatelji, pa lijepo pozdravljam sa ovim starim slovenačkim pozdravom. Hvala Isus i Marija, hvala Isus i Marija. Thank you.